Tijeku je rasprava o inicijativu ovog zajedničkog napora velike koalicije između SDP-a, Domovinskog pokreta, Mosta i čini mi se zastupnika Možemo, dakle, za izglasavanje nepovjerenja ministru Ćoriću po tri točke, jedna već apsolvirana prije otprilike dva tjedna. CEMP, ovo što nisu znali napisati CEMP, pa su stavili CERP, što je Centar za restrukturiranje poduzeća. Drugi dvije teme, Nacionalni park Krk i JANAF. Mislim da smo u pismenom očitovanju o supstanci do kratkog dogodka rekli sve. A što se tiče rasprave, ona će vjerojatno trajati neko vrijeme, očekujem u petak da se potvrdi kako će ministar Ćorić ministar u vladi. A je li novi paket mjera koje ćete nam predstaviti službeno sutra na vladi u potpunosti gotov i možete li opet barem neke detalje, odnosno znamo da će biti strože mjere, ali jedno što će se odnositi na pa kao što smo najavili, sutra ćemo govoriti o mjerama. Vidim da vas je jako zainteresirala ova rasprava popodnevna. U svakom slučaju o tome ćemo govoriti sutra. Ministar Božinović trenutno ima konzultacije sa županima na tu temu, kao što smo obećali jučer, prigodom naših konzultacija i sutra ćemo to onda predstaviti javnosti. Koliko će te mjere trajati? Trajat će do pred Božića. Znači cijelo vrijeme? Bez popuštanja? Pa do pred Božića nije tako daleko. Uh-huh. Znači hoćete li možda i pojačavati mjere? Ako to bude potrebno, ali možete barem nešto reći, jer toliko je različitih informacija izašlo u medije, od toga da se zatvaraju kafići i restorani, do toga da ministrica kulture kaže da se ne zatvaraju kina. Znači, gdje između ili kako će izgledati, barem? Pa strpite se, sutra ćemo reći. Vi znate da je tema cijepljenja inače pitanje koje u internetsko doba dobiva razno razne dimenzije, drugčije možda nego što je to bilo prije. U svakom slučaju, mislim da svako tko razumno gleda na posljedice COVID-19 globalno, evropski i u Hrvatskoj, je spreman dati povjerenje stručnjacima, liječnicima, onima koji su tu da temelju svojih specifičnih znanja zaštite naše zdravlje. Mi ćemo kao država osigurati dovoljno broj cjepiva, osobito za najranjivije skupine. Razmotrit ćemo mogućnosti o tome kako pristupiti toj temi, tu nema jednoznačnog odgovora. Mi smo imali, ako se sjećate, prije, čini mi se, 2 godine, imali smo ospice koje su se pojavile u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Prilike prije 2 godine, pa smo se tada svi skupa upoznali s činjenicom, jedan veliki broj roditelja nije dopuštao da djeca budu cijepljena na ospice. To je recimo element koji smo mislili da smo apsorbirali. Sada je riječ o cijepivima za ovaj virus koji je izrazito opasan, to vidimo i siguran sam da će biti ja ponovno koji će to dobiti u pitanje. U svakom slučaju razmatramo ono sve što je dobro interes u zdravlje. Pa i zakonsku obvezu cijepiti. Razmotrit ćemo to sve. Nije bilo nikakvog zaključka. Mislite li vi da bi to bio dobar način, s obzirom na to da je prva doza već naručena i da se cijepivo zaista čeka kao jedino rješenje ove krize? Ja, što se mene tiče, nemam problema nikakvog osobno s cijepivom. Isto tako shvaćam i pratim raspoloženje javnosti o toj temi koja nije jednoznačna. Bojite li se da će to polarizirati društvo? Obvezno. To bila samo jedna od tema koja polarizira, ne bila prva. Prvo imali ste sada u veliku koaliciju SDP-a, Mosta, Domovinskog pokreta i Možemo, gdje tijekom rasprave o dokumentiću malo, kratko, 3 kartice, punom grešaka, predstavnica Domovinskog pokreta, gospođa Vidović Krišto, koja je to supotpisala, recimo, sa gospodinom Grbinom, kaže da je SDP dio tog korumpiranog pothvata. Dakle, vrlo je to važno da javnost razumije koji su to akteri zajedno na sceni i na koju temu. To je jako važno povezivati gospođu Krišto sa SDP-om.